iz sindikata i osobno. Prijavljivali su ih, kaže Popović, kontinuirano 20 godina, ali ništa nije poduzeto. Mi smo čak i predali dokumente u policiju gdje smo točno naveli i mene su ispitivali, na kraju bio sam na ispitivanju, znači na obavijesnom razgovoru, ko je čiji rođak. I utvrdili smo da je ono što smo mi rekli potpuno istinito, jer se radilo o rođacima do 600 koljena čak. A zamislite, oni su, ponavljam, u policiji, u carini, u DORH-u i pravosudnim tijelima. O čemu mi pričamo? Kako na njihova upozorenja nitko nije reagirao, a obraćali su se saborskim zastupnicima, policiji, DORH-u i predstavnicima vlasti, Popović zaključuje da rođačka mreža u Puli i Istri očito ima jasan zadatak. Znači oni drže jednostavno sve poluge vlasti u svojim rukama. A to je, pazite, vrlo opasno. Kad je u pitanju pojedinac, znači neki čovjek iz nekog njima neodgovarajućeg kruga ili koji im stoji na putu, onda takva mreža može zlorabiti institucije. Stoga je danas još jednom javno tražena istraga. A pozivam i Dinka Cvitana da me primi jednostavno na razgovor gdje ćemo naći svjedočiti o nekim procesima. Prije svega u konfiguraciji, zato sam ovdje, da potvrdim ovu tvrdnju od Damira Kajina, da se radi o vrlo ozbiljnoj konfiguraciji rođaka umreženih u državnim institucijama i lokalnoj upravi. Kajin smatra da bi se racionalnije moglo trošiti i županijski novac, jer godišnje se na reprezentaciju potroši oko 1,5 milijuna kuna. Cijeli je županijski proračun po njemu namijenjen za održavanje IDS-a na vlasti. U proračunskoj neodgovornosti, usuđujem se kazati, IDS svjesno žrtvuje župana Flega, što se najbolje vidi upravo u ovim troškovima za promidžbu u iznosu od 4.163.637 kuna. Onima koji djecu podižu sa samo jednom plaćom i mali bi dio toga novca dobro došao. Mislim da bi i 500.000 kuna bilo dovoljno da se riješe samo, recimo, udžbenici, besplatni udžbenici u ovom gradu, za koje se nema, znači čak niti oni socijalno potrebiti toga, nemaju pravo na te besplatne udžbenike. I mi se zalažemo da država ustanovi fond za isplatu naknada i da onda sama utužuje neodgovornog roditelja. A Istarska županija treba formirati dva pravna centra za pomoć majkama ili roditeljima, svejedno. To su, smatra Kajin, tek početne mjere za koje bi u državnom i županijskom proračunu trebalo naći novaca kako bi se pomoglo samohranim roditeljima.